pratite Dan uživo, pratimo sve danas aktualne teme i događaje. Dosta ih je, moramo priznati, danas. Uključujemo u nastavku našu reporterku Tinu Jelin Dizdar, koja zapravo se danas bavi cijelom situacijom oko ispunjenja evropskih prioriteta u Bosni i Hercegovini. Sutra je važan sastanak u Briselu, no pitanje je zapravo s čim će to Bosna i Hercegovina u glavni grad Belgije? Dakle, Boris, moram ti iskreno reći da cijeli dan tragamo sa tim papirom, dokumentom koji je usvojen na Vijeću ministara ranije kroz mehanizam koordinacije. No evo, pred samo uključenje dobili smo papir i zapravo na kojem se analiziraju ono što je analizira ono što je Bosna i Hercegovina upravo ispunila od 14 prioriteta, odnosno nastavak tih aktivnosti. No, sve to je ostalo u sjeni, prije svega evo da to kažemo, ovih Dodikove izjave, dakle predsjednika entiteta Republika Srpska, koji je vrlo jasno poručio, dakle da je on poslao svoj prijedlog u Brisel pred ovaj veliki i važan sastanak i da u tom prijedlogu traži da se promijeni ustrojstvo Ustavnog suda Bosne i Hercegovine za Dodika. To je dakle prioritet. Kaže Dodik da strane sudije moraju da odu iz Bosne i Hercegovine, a podsjetimo, to je nešto što je ranije i najavio Staša Košarac, koji se inače nalazi u ovoj delegaciji koja predstavlja Bosnu i Hercegovinu. Dakle, Staša Košarac, ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa, koji putuje u svojstvu zamjenika ovaj put Borjane Krišto. Inače, na ovoj delegaciji su i Borjana Krišto, predsjedavajući Vijeća ministara, ali i Zukan Heles, ministar odbrane Bosne i Hercegovine. Ono što je Košarac ranije kazao, kako dakle, od svih tih 14 prioriteta treba biti naravno stavljeno na stol, no ne treba se pritom zaboraviti zakon o sudovima u okviru toga, posebno Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Kao prvi neki korak na tom putu jeste vraćanje onog spornog člana 39 pravila Ustavnog suda, nakon koji je, podsjetimo, Narodna skupština Republike Srpske usvojila zakon o neprovođenju odluka Ustavnog suda na teritoriji ovog entiteta, a potom je uslijedilo naravno i poništenje zakona od samog visokog predstavnika. Dakle, Milorad Dodik, evo, kažem, ponovo spominje pravosuđe, spominje Ustavni sud. Tu je, rekla bi, stav trojke prilično jasno. I Elmedin Konaković i Nermin Ikšić su jučer kazali kako, dakle, može se razgovarati o bilo čemu. Dakle, ti razgovori mogu trajati satima ako je to neophodno, pa čak i o Ustavnom sudu. No, s druge strane, u ovom trenutku, dakle, jednostavno ovako je haotičnoj političkoj situaciji da je iluzorno očekivati odlazak stranih sudija, a s druge strane, dakle, imaju i oni svoj prijedlog koji se bazira na popisu iz 91. koji, vjerujem, ne bi se baš naročito svidio entitetskim predstavnicima, dakle onima koji dolaze iz Republike Srpske. Mnogo smo razgovarali, dakle pokušali nezvanično dobiti neke informacije, pa smo tako s Nenadom Nešićem, koji je ministar sigurnosti, vrlo kratko kazao nam je da od Brisela ništa ne očekuje, da ono što će biti konkretno ponuđeno je nekoliko zakona koje je usvojilo upravo, odnosno ponudilo njegovo ministarstvo. S druge strane i neke konkretne aktivnosti koje su ranije usvojene i od evropskih zvančnika, poput one kontrolne tačke Europola u Bosni i Hercegovini, također sporazuma o Frontexu, dakle radi se o graničnoj evropskoj policiji, ali s druge strane i o zakonu o strancima koji bi uskoro trebao da uđe u parlamentarnu proceduru, dakle bit će predložen od strane Ministarstva sigurnosti. S druge strane, taj dokument, rekla sam, koji smo mi danas dobili, on prolazi kroz te prioritete. Ono što smo mogli evo vidjeti jeste da uz ostalo ono čime će se zapravo Vijeće ministara pohvaliti kada je u pitanju izborno zakonodavstvo, da su postignuti ti dogovori oko izmjena, dakle, izmjena izbornog zakona koji se odnose na Mostar. S druge strane, ono što je, dakle, propušteno učiniti, a to je usklađivanje ovih presuda Evropskog suda u Strasburu sa evropskom praksom, dakle, usklađivanje našeg zakonodavstva. S druge strane, i nekoliko
nekoliko presuda Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Također treba napomenuti čitav set reformskih zakona iz pravosuđa, to su zakon o sukobu interesa, zakon o VSTV-u, dakle zakon, mnogo je toga što je već u parlamentarnoj proceduri, što je u formi nacrta predloženo, no bilo je mnogo kritika i nevladinog sektora i samih evropskih zvančnika. Također, ono čime će se zapravo pohvaliti Vijeće ministara jeste revidirana strategija rad na ratnim predmetima ratnog zločina, no znamo dakle da se otprilike na toj strategiji ostalo. Kažem, bit će zanimljivo čuti što će sutra kazati u svom obraćanju. Ono je predviđeno Borjana Krišto u oči ovog sastanka. Ona je rekla da je jako zadovoljna kako je radio mehanizam koordinacije. Nedavno je naime održan taj veliki sastanak nakon nekoliko godina pauze u kojem su prisustvovali svi predstavnici vlasti u Bosni i Hercegovini, entitetskih vlada Brčko distrikta, svih kantona. Kroz mehanizam koordinacije istakli su strateško opredeljenje za evropski put Bosne i Hercegovine. Također radnim grupama je naloženo da rade, da pokušaju finalizirati ovi 14 prioriteta kroz, dakle kažem, te radne skupine do kraja oktobra ove godine. I kako je kazala sama Krišto, nadamo se da će Evropska unija, Vijeće za stabilizaciju i pridruživanje Bosne i Hercegovine Evropske unije pozdraviti ovo naše opredjeljenje. Dakle, ovo je pozitivan signal iz Bosne i Hercegovine. Nije željela komentirati političku situaciju, kazala kako Bosna i Hercegovina treba jedinstveno govoriti. Dakle, sutra je taj sastanak, plenarna sjednica. Danas Zucken Helez je razgovarao sa Oliverom Varheljem, evropskim povjerenikom. Za sutra bi trebala, mislim da je najavljena već i zvanično, ta zatvorna sesija sa Josephom Borreljom, plenarna sjednica i konferencija za novinare u poslijepodnevnim satima. Boris. Hvala Tina, bila je to naša Tina Jelen-Dizdar. A je li sada potpuno izvjesno da od evropskog iskoraka neće biti ništa zbog političke krize koja drma vladajuću koaliciju? Kako će se postaviti hrvatske stranke ukoliko ne bude ništa ni od razgovora o izbornom zakonu? Je li ulaskom HDZ-a 90. u federalnu vlast ova nekadašnja oporbena stranka postala HDZ-ov priljepak? Kako gleda na Dodikove poteze, ali i na sve češće veličanje ratnih zločina u Bosni i Hercegovini, pitamo našeg gosta Iliju Cvetanovića, predsjednika HDZ-a 90. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i hvala vama za poziv. Je li splasnuo optimizam u Bosni i Hercegovini kad vidimo cjelokupnu ovu ustavno-političku krizu? Možemo li i dalje govoriti o bilo kakvom optimizmu kada smo se vratili na onu staru trasu propasti? Pa vrlo teško je u ovom trenutku govoriti o optimizmu, iako smo ga mnogi gajili prije već nekoliko mjeseci. Zadnja nekoliko dana, nekoliko mjeseci, ova retorika i ove odluke koje smo imali su užasno usložnile političke odnose i usporile Bosnu i Hercegovinu na njenom euroatlantskom putu. Vi ste rekli Ustavni sud nije švedski stol. Ustavni sud nije švedski stol. Ako uzimate iz Daytona nešto, ne možete to razdvajati i ponašati se selektivno. Dakle, ali i u prioritetima Evropske unije da se mora riješiti pitanje stranih sudaca. Doći ćemo do toga. Vjerujem da ćemo doći do toga i možda najbolje odmah na početku da prokomentiramo situaciju oko Ustavnog suda i svega što se događalo oko Ustavnog suda. Ja sam iznio, odnosno stranka iznijela vrlo jasan stav i nakon odluka Narodne skupštine Republike Srpske, nakon usvajanja zakona o nepriznavanju odluka Ustavnog suda i odluka visokog predstavnika, vrlo jasno smo to osudili i rekli da je to udar na državu. Ali kada govorimo o Ustavnom sudu, javnost mora shvatiti bitnost Ustavnog suda. Ustavni sud je stabilizator odnosa u Bosni i Hercegovini. Iznad svake razine vlasti. Čak bi rekao da je i on dio jednog društvenog uređenja gdje imamo sudsku, izvršnu, zakonodavnu vlast, ustavnu vlast, ustavni sud i monetarnu vlast. Dakle, ustavni sud, ne možemo se prema njemu ovako odnositi. Kada na bezakonje odgovarate bezakonjem, još koje je suprotno ustavu, koje ruši Dejtonski mirovni sporazum, onda ulazite u jedno vrlo neizvjesno razdoblje. Dobro, a što znači stav HNS-a, gdje ste i vi također, da se mora riješiti pitanje stranih sudaca u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine? Koja je razlika između stava? Pitanje stranih sudaca u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine trebalo biti riješeno već 5 godina nakon potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma. I moramo biti jasni da se trebamo riješiti ako hoćemo u Evropsku uniju
stranih sudaca i da moramo imati tu suverenost. A koji su preduvjeti za to? Koji su preduvjeti? Politički dogovor. Ali nema političkog dogovora u ovakvoj retorici i ovakvoj nestabilnoj političkoj situaciji. Proteklih dana smo se naslušali stotine različitih analitičara koji vrlo malo poznaju i same procedure u Ustavnom sudu. Evo ja sam se potrudio da shvatim bit Ustavnog suda, način donošenja odluka i kako je to propisano Ustavom, konzultirajući se sa ljudima koji znaju. Dobro. Kada govorimo o promjeni, donošenju zakona u Ustavnom sudu, moramo znati da je članak 6 stavak 2 Ustava Bosne i Hercegovine definirao kako će Ustavni sud se ponašati svojim donošenjem odluka. Dakle, mi ćemo morati promijeniti Ustav da donesemo zakon u Ustavnom sudu i da odu suci stranci iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Ali nije ambijent i nije klima. Mi smatramo da moramo doći do tog rješenja. I dobro, ono je u prioritetima. Koji su još predugati? Ne želim, okay, jasno je, procedura da se mora promijeniti Ustav. Ne želim Ustav. Da itko ima ali dominaciju kako u situaciji sudu. Kad imamo suce koji su politički mi danas obojeni, da vjerujemo vjerodostojnost mi danas imamo suda, užas, tamo ne sjede stranci. Mi danas imamo užasnu tendenciju dominacije u Ustavnom sudu nad jednim, drugim ili trećim. Ne želim nikome ekskluzivitet u Ustavnom sudu, pa ni svom narodu, da može donositi odluke suprotno ustavnosti, suprotno zakonitosti, protiv nekoga, već da to bude sastav stručnih ljudi koji će raditi na čuvanju ustavnosti Bosne i Hercegovine. Bojim se da retorika koju imamo u proteklom periodu i s jedne, i s druge, i s treće strane nije na tom tragu, već je to želja i ambicija za nekom kontrolom Ustavnog suda. Dakle, za rješenje krize oko Ustavnog suda, za donošenje... Ima li sad neko kontrolu nad Ustavnim sudom? Pa ako uzmemo odluke kako ih je Ustavni sud donosio, mislim da je u korist Hrvata u Bosni i Hercegovini bila samo odluka po apelaciji Bože Ljubića, da su sve ostale odluke bile tendenciozne i da su bile često majorizirajuće. Ali ipak poštujete odluke često, Ustavnog suda. Odluke Ustavnog suda se moraju poštivati. Dakle, mi smo išli apelacijama. Apelacijom smo srušili nametnute amandmane visokog predstavnika. Ustavni sud je donio tu odluku o legitimnom predstavljanju koja nije provedena. Ali što je Ustavni sud, možemo vidjeti na primjeru Republike Hrvatske. Samo su dva ustavna zakona u Republici Hrvatskoj. To je zakon o Ustavnom sudu i zakon o suradnji sa Haškim sudom. Koliko je bitna ta institucija za normalno funkcioniranje jedne države. U današnjem trenutku, da možemo postići kompromis, a da odu strani suci iz Bosne i Hercegovine, moramo stvari nazvati pravim imenom, nije realno. Mora postojati politički ambijent i mora se smanjiti tenzija i želja za dominacijom kroz Ustavni sud i zadovoljenjem političkih ambicija i potreba pojedinih političkih predstavnika. Je li sada to slučaj sa Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine? Je li on zapravo politički plijen? Podržavate li vi imenovanje Marina Vukoje? Dosta imamo u javnosti polemike, treba li on biti imenovan ili ne. Koji je stav HDZ-a 90. Koliko je izrečeno rečenica o imenovanju gospodina Vukoje, a koliko je negativnih rečenica izrečeno od ljudi koji ne poznaju gospodina Vukoju? Dakle, ja nisam s nikim razgovarao o imenovanju gospodina Vukoje. Od nas potpora još nije zatražena, ni od HDZ-a, ni od parlamentarne većine na razini Federacije Bosne i Hercegovine. Bitno mi je da to znate. Dobro, ali procedura bitno već ispoštovana to, kroz komisiju. Dakle, bitno mi je da to stav. Znate. Dobro, ispoštovana je kroz povjerenstvo prošlog saziva parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, gdje su gospodina Vukoju za prvog rangirali oni koji su najveći oponenti trenutno imenovanja gospodina Vukoje. Moramo konstatirati neke činjenice. Dobro, gospodin vi ste to konstatirali, koji je onda stav stranke? Reći ću, gospodin ispunjava formalno pravne uvjete za imenovanje za Ustavnog suda. Dobro. Koliko je politički povezan s nekom političkom opcijom, nek to on objašnjava i ta politička opcija. Ja ga znam osobno i smatram da je korektan i kvalitetan čovjek. Kada dođe imenovanje što se tiče HDZ-a 90, mi ćemo podržati to imenovanje, jer ne želimo biti sudionici blokade izbora Ustavnog suda iz Federacije Bosne i Hercegovine. Ne možete prstom u oko nekom, a radite istu stvar kao što rade i u manjem BH entitetu u Republici Srpskoj. Dakle, ako je zadovoljena procedura, ako formalne uvjete ispunja, onda jednostavno taj proces morate završiti ili poništite taj natječaj, taj javni poziv, vidite u izboru. Dakle, to što se navodi da on blizak HDZ-u, vi smatrate da to baš nije tako i... Pa, ja mislim da Ustavni sud nikada, ne vam to. Nikada nećemo moći odvojiti od politike. Kogod kaže da će on biti u potpunosti samostalan, ne može biti u potpunosti samostalan onaj koga bira politika. Pa bar iskustvo iz prošlosti pokazuje da su puno više osobe koje su vezane s politikom od Marina Vukoje
birane Ustavni sud Bosne i Hercegovine. I kad je vrijeme da se podvuče crta po to? Ja ne znam koliko je Marin Vukoja vezan. Je li bio na listama HDZ-a? On je sigurno blizak HDZ-u bih. Jer ne bi bio izabran za tajnika u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine da nije blizak HDZ-u bih. Je li mu to smetnja formalno-pravni uvjeti? Formalno-pravni uvjeti ga nisu eliminirali. Dakle, on je zadovoljio sve formalno-pravne uvjete da može biti kandidat. Ima li boljih? Vjerojatno ima. Od svakoga ima boljih. Kada treba stati toj praksi političke podobnosti, pogotovo u Ustavnom sudu? Odmah. Odmah, danas. Ja ponavljam da ne znam koliko je institucionalno blizak HDZ u Bosni i Hercegovine, ali sigurno u nekom obliku ima konekciju jer imenovanjem na poziciju tajnika u parlamentarnoj skupštini moraju biti blizak svoje politike. Vi ste ušli u vlast na razini federacije i neke to iznenadilo, neke nije. Pa i mene je dijelom iznenadilo. Evo, prošlo već neko vrijeme, kako vam je u vlasti? Jeste zadovoljni? Jeste li uzeli pozicije? Je li vam to dovoljno? Razmišljate li? Dobra tema. Vrlo zanimljiva tema. O čemu razmišljate? Razmišljam o tomu što očekujem od vlade federacije i što sam očekivao od vlade federacije. Što uopće očekujem, puno više sam očekivao. Dakle, prošlo je 2,5 mjeseca. Možda je prerano za potpunu ocjenu rada u vlade federacije. Ali ono što želim naglasiti i želim da i vi to shvatite. HDZ 90 skupa sa svojim partnerom HMP-om je partner u vladi federacije i tu postoji više partnera. Dakle, mi nismo skupa s HDZ-om bih ušli u vladu federacije. Mi smo ušli potpuno samostalno u vladu federacije. I partneri su. A svako je... Molim vas, dakle, u najavi emisije sam čuo kako ste najavili, je li HDZ 90 izgubio taj oporbeni duh ili je priljepak HDZ-u BiH zbog sudjelovanja u vladi. Zato vam pravim uvod. Zapamtio sam ga zato što mi je bitno to pitanje. Zapamtio sam zato što se često u javnom prostoru koristi taj narativ, a koji je potpuno suprotan realnosti i istini. Dakle, u vladi federacije, u svemu, dakle, najzainteresiraniji za nesudjelovanje HDZ-a 90 i HMP-a u vladi federacije Bosne i Hercegovine bio je HDZ Bosne i Hercegovine. Dakle, mi smo zadnji dan pristali da budemo dio rješenja, da odblokiramo proces u federaciji, svjesni svoje odgovornosti za ukupno stanje svih odnosa u federaciji Bosne i Hercegovine. Dakle, partneri su trojka, HDZ BiH, HDZ 90 i HMP i PDA i snaga centra Rame i Saka. Dakle, pet političkih subjekata. Ono što se uradilo, jeste li zadovoljni? Nisam u potpunosti zadovoljan. I jasno kažem danas, ako ne bude poštovanja i uvažavanja na razini Federacije Bosne i Hercegovine, mi ćemo vrlo jasno odgovoriti i kroz parlamentarnu većinu i kroz naš način rada u vladi. Ako ne bude zadovoljeno, odnosno realizirano, sve što je dogovoreno prije formiranja vlade i o pozicijama o kojima ste govorili i o načinu rada vlade i u brzini donošenja zakonskih rješenja vlade, mi ćemo na to sigurno odgovoriti i nećemo bjanko podržavati politiku u kojoj mi ne budemo u potpunosti uključeni. Sad biste zadovoljni. Ne mogu reći da sam zadovoljan. U ovom trenutku ne mogu reći da sam zadovoljan. Dajem šansu da se procesi isprave, da procesi nastave u smjeru u kojem smo dogovorili skupa sa međunarodnom zajednicom i takvom potporom međunarodne zajednice kakva je za mene bila neviđena u Bosni i Hercegovini u proteklo vrijeme ovoj vladi federacije. Ako ne iskoristimo tu prigodu, mi sigurno ćemo znati u pravom trenutku donijeti odluku da ne podržavamo takve procese, ali dajemo šansu. Tek su 2,5 mjeseca, dajemo koliko šansu. Koliko ćete još čekati? Pa nek ova godina ide svome kraju. Sigurno neće dočekati ako se odnosi na promjenu. U vrlo bitnoj mjeri nećemo dočekati kraj godine. Da vjerujete li da će se to iskoristiti, to što govorite, ta podrška međunarodne zajednice i da se ide napokon? Što se nas tiče, apsolutno će se iskoristiti. Zato i jesam razočaran. Vaši partneri veći. Morat će se iskoristiti. Puno je obveza preuzeti. Ne možete biti kredibilan partner. Ovo što se sad radi, vam se čini da će se to mora puno bolje, mora puno brže, mora puno jasnije, mora puno konkretnije. Moraju se zakoni donositi i usvajati. Moraju se... Ako ne bude, hoćete li izaći iz vlasti? Hoćemo. Ako se ne dogode ključni politički procesi na euroatlantskom putu Bosne i Hercegovine. To sam morate precizirati. Molim vas. Znate kako je to? Rekao sam. Onda poslije vratimo. Vratit ćemo i sve ćemo pogledati. Zapamtite što sam rekao. Šta su vam obećali, što niste dobili? Ne, dakle, ne radi se o obećanju. Ako ćemo se vratiti unatrag 5 mjeseci prije izbora,
Stotinu puta sam ponovio da HDZ 90:1 nikad neće činiti vlast mimo nacionalnog legitimiteta hrvatskog naroda. Ako će činiti vlast, činit će je sukladno njegovom izbornom rezultatu. Izborni rezultat HDZ-a 90 i HMP-a je 22% svih pozicija koje pripade u hrvatskom narodu na razini Federacije Bosne i Hercegovine. To je ta granica u pozicijama. A dobili ste koliko? Nismo ništa još realizirali. Dakle, mi imamo dogovor, ja dajem vrijeme da se razvije, da se malo partneri stabiliziraju, da shvate da tu ima više partnera, da tu ima političkih subjekata, da tu nema priljepaka, već da tu postoje politička opcija HDZ 90 i naš partner HMP koji neće saviti kralježnicu pred nikim, samo pred svojim narodom i pred javnošću, iskreno se ispovidjeti i ako griješimo i upoznati javnost sa svima. Nama je jedini saveznik javnost i hrvatska i cjelokupno bosansko-hercegovačka javnost. Dakle, vi hoćete reći da zapravo vas koalicijski partneri nisu ispoštovali? Dakle, nema ko drugi. Koalicijski partneri nas nisu još uvijek dok ispoštovali, to jasno naglašavam. Imaćemo rebalans proračuna 25.7. gdje mi nismo sudjelovali u kreiranju proračuna. To je proračun koji je nekada usvojen pa je amandmanima promijenjen. Danas imamo proračun koji će 25. biti na zastupničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine gdje ćemo imati svoje amandmane koji moraju biti uvaženi, koji se odnose na naše politike, na naša područja iz kojih mi dolazimo, na ispravljanje nepravdi koje su rađene prema nekim područjima. Dakle, to je naš stav. Većina bez nas ne postoji i mi ćemo vrlo odgovorno, čuvajući većinu. 51 je odlična većina ako se partneri poštuju, ako surađuju i ako dogovaraju. Ali ako partneri ne dogovaraju i ne surađuju i ako su bahati, onda nije dovoljna ni većina od 70. A za normalno funkcioniranje većina od 51 je sasvim dovoljna i ja vjerujem da će takva većina uspjeti dogurati mandat do kraja i da ćemo ispuniti sve preuzete obveze. Da ćemo otvoriti dijalog sa predstavnicima poslodavaca i sindikata. Nedavno sam u parlamentu imao sastanak sa predsjednicima Udruženja poslodavaca Federacije Republike Srpske i Brčkog. Ljudi vape za promjenama zakona o zdravstvu, o socijalnoj zaštiti. Ljudi vape za promjenama odnosa u Zavodu za zapošljavanje. Moramo učiniti sve da smanjimo doprinose na plaće. Jednostavno će ovo sve skupa otići u neku stvar ako to ne uradimo. Kad sam vas pitao jeste li nismo se pozicionirali oporba ili ste vlast? Dakle, mi smo na razini federacije vlast. U kantonu 10 Herceg-Bosanskoj županiji smo vlast. U Srednjoj Bosni konzumiramo dio vlasti. Hercegovačko-neretvansku županiju čekamo. Skupa s HDZ-om. Dakle, ako smo dio vlasti, onda surađujemo na tim temama, a surađivat ćemo dok smo god živi na nacionalnim temama. Pa kritiziramo. Ja ne znam, pratite li vi naše predstavnike po terenu i njihove javne reakcije? Ne znam, malo ste se u zadnje vrijeme, da vam kažem, okrenuli nekoj visokoj politici pa komentirate. Mislim, treba i to, naravno. Jednostavno, odluke Narodne skupštine, Srebrenicu, ne znam, mislim, svakako treba i to sve. Ali takav mi je posao. Dakle, kao komentare na HDZ-ove. Pa imamo mi različitih komentara i kroz parlament, ali jednostavno morate surađivati. Dakle, mi činimo zajedno većinu na razini Federacije Bosne i Hercegovine i ne želimo unutar te većine glumiti oporbu. Želimo biti korektan partner koji će dio svojih obveza i programskih i političkih i strateških ispuniti. A ondje gdje god ne bude to kako treba, vrlo jasno ćemo upozoriti. Dakle, oko nacionalnih tema u okviru Hrvatskog narodnog sabora i tu nismo u potpunosti zadovoljni i to želim javno reći. To sam vas ti upravo pitati. To želim javno reći i jasno reći. Bili smo kako protiv... vi tumačite, ocjenjujete ulogu HNS-a koja jest, koja bi možda trebala biti i šta se zapravo sve krije iza toga? Vidite, ja sam vrlo odgovoran političar, Hrvat, koji vrlo pažljivo donosi i analizira sve odluke koje su bitne za hrvatski narod. U proteklih 6 godina često mi je se događalo da sam morao većinu u stranci uvjeravati da je bitno da budemo dio Hrvatskog narodnog sabora. Sad vam jamčim da ne bismo bili u ovoj poziciji kao narod da nismo zajedno djelovali u okviru Hrvatskog narodnog sabora. I dogod je Bosna i Hercegovina uređena na ovaj način, da imamo 2 entiteta, 3 naroda, nama treba tijelo koje će koordinirati hrvatske politike. Ali to tijelo... Je li se to pretvorilo zapravo u tijelo HDZ-a? Pa čak bi se moglo u ovom trenutku i reći da je to prvenstveno tijelo kojem ključnu politiku vodi HDZ Bosne i Hercegovine i njihov predsjednik. Dakle, mi smo glasovali protiv izbora
gospodina Bože Ljubića za predsjednika glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora, jer imamo džentlmenski dogovor od prije 10-15 godina da najjača stranka daje predsjednika HNS-a, a druga stranka po snazi daje predsjednika glavnog vijeća. Tada je predsjednik HDZ-a 90 bio gospodin Ljubić, koji je mene uvjerio da je to džentlmenski dogovor i on je tada izabran za predsjednika glavnog vijeća. Od 2013. godine nije član HDZ-a 90 i na to mjesto mi moramo i trebamo... Jesi li se sebe vidjeli na toj poziciji? Ne, apsolutno ne, jer ja nemam vremena. Toliko imam obveza da ja nemam vremena. To je ozbiljan posao, zahtjeva vrlo ozbiljan angažman, vrlo ozbiljan rad, poznavanje. Imamo mi dovoljno kvalitetnih ljudi koji su to mogli raditi. A zašto ovo govorim? Ovo sve govorim da pokušam doprinijeti boljem radu Hrvatskog narodnog sabora do konačnog rješenja hrvatskog nacionalnog pitanja i njegove potpune političke ravnopravnosti u Bosni i Hercegovini. Nemojte očekivati da HDZ 90 kaže napušta HNS. Ne. Dok se ne riješe ova politička pitanja, mi ćemo biti unutra i jasno upozoravati. A koja je svrha HNS-a kad imamo situaciju da je usvojeno ne znam koliko rezolucija, deklaracija i tako dalje, međutim, ništa se ne mijenja. Da. Između ostalog, deklaracija, odnosno rezolucija, kako je već naziv dokumenta koji se bavi demografijom, podaci govore da je Hrvata sve manje i manje. Apsolutno su Hrvati otišli iz Bosne i to jest najveći problem u Bosni i Hercegovini i za to najveći krimen nosi vlast koja je vladala proteklih 25-30 godina, to je HDZ Bosne i Hercegovine. Dakle, ta strategija je usvojena prije 7-8 mjeseci. Očekujem da će dati određene rezultate, jer kako god kritizirali, moramo reći, iako je nešto napokon urađeno, kasni se s tim godinama i godinama, ali je napokon urađen dokument po kojem bi trebali postupiti svi predstavnici Hrvata na svim političkim razinama i sukladno tom dokumentu doprinijeti zaustavljanju egzodusa Hrvata iz Bosne i Hercegovine. Apsolutno. Puno je, često i više kažemo od ovoga. I to moram reći javno, da nema problem nitko javno iznijeti svoj stav za stolom na predsjedništvu Hrvatskog narodnog sabora, hoće li to biti prihvaćeno ili neće, nije ni bitno. To daje bogatstvo jednom Hrvatskom narodnom saboru. Pa bitno je. Bitno je, ali ako je volja većine da to ne bude, ko što nije prihvaćen naš prijedlog da Božo Ljubić ne bude, većina ga izglasovala, mi poštivamo tu odluku, ali se ne slažemo sa njenom suštinom, jer ona ne daje bit odnosa u Hrvatskom narodnom saboru kakvi bi morali biti. Ali svi imamo mogućnost iznijeti svoj stav, osuditi, predložiti, kritizirati i dati rješenja za bilo koji. Kako vi komentirate to? Da. Mislim da je Hrvatski narodni sabor u proteklih 5 godina značajno doprinio da nismo bar izgubili još u političkoj neravnopravnosti u Bosni i Hercegovini. Dobro, kada govorimo o toj političkoj neravnopravnosti, simbol toga je nekako predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Simbol toga je Željko Komšić. Imamo dosta stavova, na primjer, gospodin Previšić je na sjednici HNS-a nedavno rekao da Hrvati nikad nisu bili u goroj poziciji, da odlaze, to smo konstatirali zajedno, u trenutku kada Hrvati ne drže, ok, hrvatskog člana predsjedništva, ali drže sve ostale poluge vlasti. Da, ne možemo... Je li dovoljno se fokusirati i sve... sve ne možemo u taj kontekst, na ne možemo, jednu poziciju, ne možemo, a imate još 300 ne možemo drugih. U taj kontekst dove Željka Komšića. Dakle, ja govorim o političkoj ravnopravnosti. Dobro, gdje je odgovornost svih ovih ljudi koji su bili na svim ostalim pozicijama? Malo prije sam rekao ko nosi odgovornost za iseljavanje Hrvata iz Bosne i Hercegovine. Svi oni koji su obnašali vlast toliko vremena u značajnoj mjeri su svojim vladanjem i moja stranka je nekada sudjelovala u vlasti i u tom obimu nosimo dio odgovornosti za trenutnu poziciju u tom dijelu Hrvata u Bosni i Hercegovini. Ali ne možemo u isti kontekst staviti Željka Komšića, ukradenu poziciju Hrvatima u predsjedništvu Bosne i Hercegovine i druge probleme koji tište Hrvata. Ovo je politički problem, ovo je nezakonita stvar, ovo je antiustavna stvar i ovo je najgore za Bosnu i Hercegovinu. Jeste li nezadovoljni, jeste li zadovoljni zapravo dinamikom kojom se odvijaju pregovori, ako su i počeli, ne znam, o izbornom zakonu? Ne, ja ne mislim da su uopće počeli pregovori, nisam zadovoljan dinamikom. Očekujem kako je... Hoće li biti te dinamike već 6 mjeseci uskoro ističe? Dakle, koliko znam, rok je postavljen 6 mjeseci nakon formiranja vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Ona je formirana prije 2,5 mjeseca. Postoji dovoljno vremena da se otvori proces razgovora oko izmjena izbornog zakona. Očekujem... Ko usporava? Pa vjerojatno ovi politički odnosi i vjerojatno tako loša politička atmosfera, jer i za ovo rješenje morate imati pozitivnu i afirmativnu političku situaciju. Morate imati ljude koji... Što ako ne počne pregovori uskoro? Pa jednostavno
ta većina, siguran sam, neće imati nikakvu perspektivu ako se ne otvore razgovori i ako se razgovori ne finaliziraju onako kako je to dogovoreno. Dakle, da završimo proces promjene izbornog zakona za koji je toliko zainteresirana i međunarodna zajednica, jer ona nam je upriličila dvije sesije razgovora i u Neumu i u Sarajevu i na tom tragu inzistirala da jednim metkom završimo to i provedemo presude Evropskog suda za ljudska prava, da riješimo u potpunosti pitanja Doma naroda i da riješimo u potpunosti pitanje predsjedništva Bosne i Hercegovine kao najveći kamen spoticanja u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ali nema ništa za sada. Ja sam siguran da će biti, pa kako će završiti, vidjet ćemo. Sudjelovat ćemo u tim razgovorima. Naš stav je vrlo jasan. Dakle, Željko Komšić nije predstavnik hrvatskog naroda. Mi imamo, moram naglasiti ovo ako je za kraj, dvije liste na izborima. Nije još kraj, pa. Moramo naglasiti... Imamo mi još pitanja. Moramo naglasiti da imamo dvije liste na izborima. Možda gospodinu nije mjesto na ovoj listi na koju se kandidira, već da ide na drugu listu ondje među Bakira Izetbegovića, Bečirovića i ostali. Dobro, to isto ne određuje, vi određuje izborni zakon Bosne i Hercegovine. To određuje on sam. Da pređemo na ostale teme. Imenovani ste za šefa, odnosno predsjedatelja Komisije za praćenje rada obavještajne sigurnosti agencije Bosne i Hercegovine. Jeste li imali do sad sjednice? Da, dakle, izabran sam od povjerenstva za predsjednika Komisije za nadzor nad radom obavještajne sigurnosne agencije. Imali smo konstituirajuću, pa smo imali jednu redovnu i u četvrtak imamo ponovo sjednicu povjerenstva i imat ćemo taj kontinuitet. Dakle, minimalno dvije godišnje moramo imati, ali naša tendencija je da imamo svaki mjesec bar jednu. Koja će biti tema u četvrtak? Imamo različita izvješća, različita izvješća Ureda za reviziju, imamo izvješća glavnog inspektora obavještajne sigurnosne agencije. Ne bih smio u detalje ni ulaziti. Imamo neka izvješća, imat ćemo nešto, prijedlog vjerojatno i za proračun da bismo djelovali na tekuću rezervu, da omogućimo kvalitetni rad obavještajno-sigurnosne agencije. Ali šta je bit nadzora nad obavještajno-sigurnosnom agencijom? Bit nadzora je samo biti potpora slobodnom, legalnom i transparentnom radu obavještajno-sigurnosne agencije. Ima li neke razlike? Šta ste uočili? Teško mi je suditi jer nisam bio u takvom povjerenstvu. Nisam bio u takvom povjerenstvu. Prije, teško mi je suditi, ali moram naglasiti... Ima li sad nekih problema po teškoće uočavati ili neke probleme u funkcioniranju osoba? Moram naglasiti odličnu suradnju sa generalnim direktorom gospodinom Džuvom, sa njegovim glavnim inspektorom i zamjenikom i vjerujem da ćemo kontinuitet tih odnosa nastaviti do kraja mandata ovog povjerenstva koje treba nadzirati rad OSE. Ćemo odluku da obiđemo terenske urede, da vidimo uvjete u kojima ljudi rade. Mislim da ćemo dogovoriti da idemo u izmjenu zakona o umirovljenju pripadnika obavještajne sigurnosne agencije, jer to su ljudi koji rade u vrlo složenim, vrlo teškim uvjetima i vrlo izazovnim. Ima li zloupotreba u radu OSE? Vidjet ćemo sutra na povjerenstvu. Imamo neka... Građana političkih neistomišljenika, to je zapravo i State Department naveo kada je stavio na crnu listu bivšeg direktora OSE. Imate li vi neka saznanja? U četvrtak imamo neka izvješća po tom pitanju, ali definitivno o tomu ne mogu govoriti. Dakle, ja kad ulazim pregledavati dokumente, ulazim u prostoriju koja je u potpunosti zaštićena i nemam pravo iznositi te dokumente. Ukoliko uočite nepravilnosti, šta onda radite? Ako uočimo nepravilnosti, sankcioniramo i, odnosno, tražimo dodatno izvješće od obavještajno-sigurnosne agencije i idemo prema onima koji donose odluku. Dakle, idemo sa zahtjevom prema glavnom inspektoru za sankcioniranje onih koji su to radili. Ima li neku kontrolu, odnosno kontrolera? Parlamentarna je kontrola. Parlamentarna jasno kontrola. Jasno je što piše u zakonu. Ima li neku kontrolu? Ima. Drugi, treći. Nitko. Ja mislim da, u ovom trenutku je vrlo teško reći da bilo tko ima kontrolu van zakona obavještajno-sigurnosnoj agenciji. Kako vi komentirate izjavu Jelene Trivić da Dodik preko OSE pokušava dogovoriti sastanak sa američkim ambasadorom? Pa ne znam uopće šta je gospođa Trivić rekla i ne znam koji bi sad bio način da preko OSE komunicira prema američkoj ambasadi. Ne znam, nije mi realna ta izjava. Je li moguća? Moguća je. Na koji način bi se to realiziralo, nije mi jasno. Ali bitnost OSE u Bosni i Hercegovini za čuvanje integriteta i suvereniteta Bosne i Hercegovine je na prvom mjestu. To je po meni najozbiljnija agencija u Bosni i Hercegovini i moramo ju u potpunosti osloboditi. Iz opozicije, odnosno iz SDA i DF-a, da je OSE zapravo na neki način predana SNSD-u s obzirom da je zamjenik direktora predložio ga SNSD gospodina Zarića, koji je zapravo šef operativnih
djelatnosti OSA. Da, šef operacija. Kako na to odgovarate? Malo prije sam govorio o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine kojeg imenuje politika. Dakle, jednostavno je sustav tako napravljen da i rukovodstvo agencije predlaže, odnosno imenuje politika Vijeće ministara. Moram reći da su na zadnjem povjerenstvu i predstavnici SDA podržali sve što je gospodin Đuvo predložio, što je u potpunosti u suprotnosti sa tim što ste vi postavili kao pitanje, da je to pod nečijom kontrolom. Ja mislim da je ono prilično samostalno u ovom trenutku. A kako se postaviti prema sve većoj pojavi veličanja ratnih zločina u Bosni i Hercegovini? Vidimo u zadnje vrijeme da zaista prelazi sve moguće granice. To više ne rade samo političari, nego i građani putem društvenih mreža. Kada vidjeli su kako to rade političari, zašto bi oni bili drugačiji? Vrlo ozbiljan problem. U javnom narativu toliko imamo negativnih konotacija na tom tragu veličanja ratnih zločina sa svih strana i to vjerojatno u ovako negativnoj atmosferi utječe i na one obične normalne ljude da istresu svoje frustracije, da tako ružan i gnusan način to komentiraju. Zbog toga bih pokušao ne reći ništa što će u bilo kojem obliku motivirati bilo koga na izjav mržnje prema drugom i drugačije. Već želim jasno reći da moramo osuditi svaki ratni zločin, moramo dovesti istrage do kraja, završiti i osuditi sve ratne zločince za djela koja su uradili, a koja već nisu procesuirane. Zašto nema dovoljno jasnih poruka i političara kada je riječ o toj temi? Dakle, imamo slučaj dvije studentice, imamo reakciju političara u Republici Srpskoj i Srbiji koji su to pozdravili. Imamo reakciju da Lidija Bradara izjavi da je Kordić služio svoju kaznu, pa i vi ste bili problematični za imenovanje upravo na tu poziciju parlamentarne komisije. Jeste se također fotografirali sa osuđenikom za ratne zločine? Ja sam vrlo pažljiv u javnom izričaju o ovim temama i važem svaku riječ koju ću izreći. Dakle, svatko tko je presuđen za ratni zločin cijeli život će nositi svoju hipoteku ratnog zločinca i nosit će svoj križ. Slika koju sam ja imao i koja je nastala u jednom javnom ambijentu je nastala tako kako je nastala, ali ne želim reći nikada da ne priznajem presude Haškog suda. One su takve kakve jesu. Oni koji su osuđeni nekih nose na svojim plećima, ali ću inzistirati da ne pravimo selekciju. Postoje sa svih strana zločini koji su presuđeni, koji nisu u Bosni i Hercegovini, koji su pobjegli iz Bosne i Hercegovine, ali najgora stvar je za one 25 godina nakon rata da nisu ni istraženi, da nitko nije ni optužen. Buhine kuće, Križančevo selo, Osmica, Travnik, Grabovica, to nek bude sramota svih nas. I provjerite, vidjet ćete da je najviše neistraženih zločina nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Od Neretve pa nadalje, od središnje Bosne, od tih područja gdje su Hrvati nekada živjeli preko 250.000 u biskupiji, u vrh Bosanskoj biskupiji, a danas je skoro 100.000. Jasno, opet on je argument da se veliča neki drugi. Evo, uspio sam izići sa izjavom, a da nikoga ne veličam. Hvala vam. Hvala vam. Naš gost u danu uživo bio je Ilija Cvjetanović, predsjednik HDZ-a 90.